Tu ću vam teško reći sumu, iznos, zbog toga što niz sektora zapravo već ulaže u neupitne mjere. To su mjere kojima oni odgovaraju na ekstremne vremenske događaje i jačaju svoju spremnost odgovora na njih u poljoprivredi, navodnjavanje, druge mjere, zatim obrana od suše i obrana od poplava, a isto ima niz mjera u turizmu. Međutim, ono što možemo reći je da je iz EU fondova, znači 20% sredstava omotnice za Republiku Hrvatsku moralo biti potrošeno za klimatske promjene. Tu dolazi u obzir i ublaženje i prilagodba klimatskim promjenama, a još tu treba dodati da za ta sredstva 15% mora biti nacionalnih sredstava. Tako da ovog trenutka ne možemo reći koliko je tu baš za prilagodbu, jer kao što sam rekla, to je za obje te teme. Nadalje, svi veliki projekti iznad 50 milijuna eura, znači oni su morali dati procjenu kako klima će djelovati na njih, jer to su projekti koji će biti koji su trajati dugo razdoblje, pa će klimatska, kao što su mostovi, ceste, pa je to jako važna informacija. Pa EU sredstva su nam jako važna. Evo recimo u sljedećem razdoblju iz višegodišnjeg financijskog okvira u razdoblju do 2027. godine 30% sredstava iz omotnica za Republiku Hrvatsku će se trebati potrošiti na ublaženje i prilagodbu klimatskim promjenama. Taj se iznos i povećava u fondu za otpornosti gdje 37% mora biti utrošeno u te svrhe. I jako važan izvor financiranja su i dražbovna prava iz sustava trgovanja emisijskim jedinicama.